Dakle, možemo govoriti o jednom multikulturalističkom rasizmu koji želi sve rase i narode pretvoriti u jedan melting pot kakav je vladao u Americi i još gore od toga, jer u stvari krajnji cilj nije samo izmiješati narode i pretvoriti nekakvu novu kvalitetu, već uopće krajnji cilj je poništiti identitete i poništiti ljudski rod. Nije diktatura u Americi svrha samoj sebi. Svrha te diktature je s jedne strane destrukcija, a s druge strane je svrha pljačka. A također nam je poznato iz brojnih knjiga da Komitet 300 i ostala iluminatska masonerija kane neutralizirati, smanjiti broj populacije, uništiti određene nacije i rase. Sve su to dokumenti koji su izišli dakle, na svjetlo dana i više ništa nije nepoznato. Ali toga ima tako mnogo da je prosječnom čovjeku nemoguće u kratkom roku ovladati svim tim informacijama. Dakle, poništavanje Ustava i zakona u Sjedinjenim Američkim Državama ima za cilj poništavanje slobode u cijelom svijetu. Prvo je Amerika davala i liberalno društvo u Europi i Americi, su oni davali previše slobode, da kroz taj pojam previše slobode u stvari razore kršćanski moral. Kada su kroz liberalizam razorili kršćansko društvo i kršćanski moral, sad su onda oni krenuli u zadnju fazu oduzimanja svake slobode, jer je oduzimanje svake slobode način da se kontrolira cijelo društvo i način da se razvori cijeli svijet. Mi nikada ne bismo mogli pojmiti taj stupanj potrebe za razaranjem i uništavanjem nacija i pojedinaca i rasa kada ne bismo shvatili i znali da iza pojma masonerije i iza pojma iluminata stoji sotonizam i sotona. Dakle, nije ta diktatura koja uništava tuđa dobra, tuđu imovinu i tuđe živote nešto što je nastalo samo od sebe i samo iz jednog pervertnog mozga, nego je to jedna religijska dimenzija sotonizma koja uništava ljudske živote. Duše Engleza i Amerikanaca koje su potpale pod to sve do 33. stupnja masonerije i iluminata su u stvari izgubile toliko svaki kriterij da oni više nemaju kriterij za dobro i zlo. Nemajući kriterij za dobro, oni služe zlu i služeći zlu razaraju enormne količine tuđe slobode, enormne količine tuđih dobara, ekonomije, nacije, sve po redu. Dakle, gubitak slobode u Sjedinjenim Američkim Državama i kao što vidimo gubitak slobode u Europi je jedna destrukcija koja ide za poništenjem rasa i za poništenjem cijelih identiteta i naroda. A ekonomski udar jest vrsta specijalnog rata koja nije usmjerena samo prema jednom narodu, kao što su to na primjer Hrvati, nego ekonomski udar je u načelu razaranje životne baze nacije i pojedinaca. Zbog čega su uveli genetski modificiranu hranu? Jer je to način da ovladaju pojedincima. Ko vlada hranom, vlada ljudskim životom. Ko vlada novcem, također vlada ljudskim životom. Dakle, specijalni rat prije nego što postane pravi rat, danas ide preko ovladavanja resursima. A kada se ovlada resursima, tada se ovlada i ljudskom slobodom. Tada se uništava ljudsku slobodu i tada se uništava sve ono što čovjek jest. Netko je prije dosta vremena rekao previše o tome kako je to moguće da jedan šaka ljudi vlada sa tolikim stotinama milijuna ljudi, sa tolikim milijardama ljudi, i nakon što je izrekao tu istinu,
preko novina, je bio ubijen. A taj netko je bio savjetnik komiteta 300 i ja sam citirao tu izjavu nakon što sam pročitao original knjige Komitet 300. Knjiga Komitet 300 je vrlo zanimljiva knjiga. Ono što se je kod nas prevelo u Hrvatskoj je očito falsifikat neke obavještene službe, a meni je slučajno u ruke dospio original tog Johna Colemana i svi oni dijelovi koji su nekome smetali su bili posjećeni iz te knjige, a jedna od izjava koja objašnjava kako je moguće uništavati cijele narode, cijele rase i opljačkati cijele narode i cijele rase se nalazi u mojoj knjizi Globalizacija i hrvatski nacionalizam. Dakle, evo dokaz koji kazuje da se iza diktatura i pljački krije jedna skupina koja ima specijalne zle namjere. Dakle, sada citiram iz svoje knjige. Walter Rathenau, istaknuti političar, socijalist i savjetnik obitelji Rothschild, u novinama Wiener Presse, koje su tiskane 24. prosinca 1922. objavio je jedan članak. I taj dio koji ću ja sad citirati je izrezan iz knjige Johna Colemana, a ja sam taj original imao gdje to piše. Dakle, u novinama je Rathenau dao ovu ključnu izjavu. Citat. Samo 300 ljudi koji se svi uzajamno poznaju vlada sudbinom Europe. Oni biraju svoje nasljednike iz vlastite sredine. Ovi ljudi u svojim rukama imaju sredstva kojima mogu dokrajčiti oblik države za koji drže da je nerazuman. Završetak citata. Dakle, točno 6 mjeseci kasnije, 24. lipnja 1923. radi te indiskrecije Rathenau je bio ubijen. Dakle, točno 6 mjeseci nakon toga Rathenau je bio ubijen jer je dao utisak nešto što se nije smjelo znati. Dakle, ako jedna skupina ljudi, Britanski komitet 300 i njihovi pomoćnici smatraju da jedna država ili jedan oblik vladavine više ne smije postojati jer to nije u njihovim interesima, oni imaju mehanizme moći preko banaka i drugih organizacija da tu državu i tu slobodu i organizaciju ponište, jer znadu kako. Dakle, možemo navesti to da je vrlo važna institucija preko koje su naučili manipulirati državama i narodima, jest Tavistokov institut za međuljudske odnose. I ta mreža, taj institut ima jednu ogromnu mrežu u Sjedinjenim Američkim Državama i Engleskoj od nekoliko stotina ogranaka i ti ogranci djeluju na političare koji su ovisni o novcu Rothschilda i Rockefellera i na taj način se provodi diktatura prvog mišljenja, a nakon diktature mišljenja se provodi diktatura poništavanja ustava i zakona. Dakle, komitet 300 je odlučio da ratovi i pošasti moraju eliminirati ljudske države, ljudske slobode i cijele rase. Odlučili su u Trećem svjetskom ratu eliminirati 3 do 5 milijardi ljudi da bi kroz to mogli postići neke svoje ciljeve koje im je zadao njihov bog Sotona. I cijele nacije prema tom programu moraju nestati. Ali da bi to bilo moguće, oni prvo moraju uništiti sve slobode u Britaniji, Americi i Europi. I nakon što su uništili sve slobode u Britaniji, Americi i Europi, onda nakon toga slijedi progon kršćana i završno slijedi jedna antikristova diktatura u kojoj je britanski projekt Antikrist realiziran kao osoba koja vlada svjetskom državom. Oni, međutim, budući da su oni poklonici jedne pseudoreligije koja je sotonizam, vjeruju da će im taj antikrist vladati svijetom zauvijek, da će živjeti vječno i vjeruju da u tom trenutku kada su ostvarili tu svjetsku državu su pobijedili Isusa Krista protiv kojeg se sotona i sotonizam bori. Jer oni vjeruju da ga mogu pobijediti. A način da ga pobijede jest totalitaristička država koja je samljala rase i nacije i monoteizam kao princip ljudskog mišljenja, postojanja i ponašanja. Dakle, totalitarizam
koji je realiziran u Americi i koji se provodi u Europi, koji se također provodi u Hrvatskoj, na jedan vrlo mekan način za početak, u završnici mora biti provedba uništenja cijelih rasa i naroda kroz koncentracione logore nakon svjetskih ratova. Svi oni koji ne prihvate mikročipiranje u tijelo i koji se ne poklone svojoj novoj svjetskoj vlasti, moraju biti likvidirani. I to je ono što pad ustava i zakona u Americi znači za cijeli svijet. To znači uništenje svih ljudskih prava i uništenje mnogih ljudskih rasa i mnogih nacija. Njima nije važno da bude jako mnogo ljudi na ovom svijetu. Oni vjeruju da će uspjeti produžiti svoje živote kroz genetiku, kroz manipulaciju prehranom i na druge načine i da će kroz to biti bogovi olimpijci, da će biti vječni. Oni koji su izabrana rasa komiteta 300 i ljudi oko njih. Ne znajući da nisu oni gospodari života, već Bog koji će ih samljeti zbog ovog što su učinili i zbog onog što će još učiniti. Međutim, ako postavimo pitanje zbog čega to Bog dopušta, moramo odgovoriti da Bog niti zlima ne može oduzeti njihovu slobodu, a kako je ovaj trenutak zla, vrhunac zla u svjetskoj civilizaciji, to će se zlo morati izliti na naše glave, jer je čovječanstvo ipak napustilo Boga i nije ga htjelo prihvatiti takvim kakav jest. Posljedice ćemo uskoro osjetiti. Jedino sredstvo borbe protiv ovoga što se mora dogoditi jest religiozni preporod i povratak u Bogu Isusu Kristu. I ljudima mora biti jasno da je crkva infiltrirana sa Sotonom, ali da ona ipak nije Sotonino djelo, već djelo Isusa Krista, i kroz preporod u Kristu moraju obnoviti tu zajednicu vjernika koju je Krist osnovao preko svojih apostola. Znači, jedini način bit će preporod u vjeri, ali budući da neće biti drugog načina nego da se borimo, morat ćemo uz molitvu prihvatiti i pušku, jer će idući rat biti na neki način sveti rat. Rat za Isusa Krista, rat za dobro na ovom svijetu, i svi će vjernici imati mogućnost da izaberu dva puta. Jedan put bit će put križa i razapinjanje i likvidiranje bez borbe, drugi put bit će put mača u kojem će ginuti oni koji su odlučili da svoje živote predaju kroz suprotstavljanje zlu. I to su ta dva puta, ili ako hoćemo reći, to je i taj jedan put, i drugog puta nema. S ovim smo došli do kraja emisije. Pozdrav svim slušateljima, do idući put.